Relikvija neraspadnutog tijela Svetog Leopolda Bogdana Mandića 18. rujna posjetiti Rijeku, a cjelokupni program ovog jedinstvenog hodočašća najavljen je danas u prostorima Kapucinskog samostana u Rijeci. Događaj Svetog Leopolda, evo, za nas je velika stvar, veliki povijesni događaj, jer će tijelo Svetog Leopolda drugi puta doći ili u našu sredinu, u Rijeku. Prvi puta je bio kada je kratko živio ovdje u Rijeci, u našoj crkvi, i djelovao kao kapucin 1923. godine, s kojih 28 dana. Kongregacija za kauze svetaca odobrila je naime da sarkofag s tijelom Svetog Leopolda Bogdana Mandića ponovno može napustiti Padovu te hodočastiti do Svečeva rodnog kraja u Herceg Novi. Relikvija će se putem zaustaviti u više hrvatskih nadbiskupija, među njima i onoj riječkoj. Mi teško i zamišljamo kolika to može biti radost, ne samo za nas koji ga rado čekamo, nego i za samoga Svetoga Leopolda, koji je bio tako privržen svojoj domovini. Sveti Leopold Bogdan Mandić je tijekom svog kratkog boravka u Rijeci, koja je tada bila pod talijanskom vlašću, djelovao kao omiljeni hrvatski ispovjednik. Doček sarkofaga sa svećevim tijelom bit će upriličen u ponedjeljak u crkvi Gospe Lurdske. Doček samoga tijela predviđen je, dakle, oko 16 sati dolaskom iz Splita. Tom prilikom zvonit će zvona grada Rijeke, crkvi, a vjerujemo da će se u tome pridružiti i sirene brodova u našoj luci. Istoga dana u 19 sati bit će održana i misa koju će predvoditi riječki nadbiskup i metropolit monsignor Ivan Devčić. Posljednjih dana hodočašća, u utorak od jutarnjih sati, biti će omogućena molitva pred relikvijama, dok će ispraćaj i polazak relikvija za Padovu očekuje oko 14 sati.